Pa nismo krenuli sa našom vladom, novom u petak, dobili povjerenje, jučer je održana prva sjednica vlade, u petak će biti održana druga sjednica vlade. Trenutno smo u fazi da se trojica novih članova vlade koji dolaze iz domovinskog pokreta prije svega detaljno familiariziraju sa novim resorima za koje su preuzeli političku odgovornost, konzultacije održavamo stalno i ono što ćemo raditi je provodit ćemo program vlade. Logično je, s obzirom da smo restrukturirali i sama ministarstvo, da će u skoro, nakon nekoliko tjedana i u dogovoru sa ministarstvom financija doći određeni prilagodbi kada je riječ o proračunskom okviru. Mi ćemo naravno nastojati da se realiziraju ciljevi našeg zajedničkog programa koji je Hrvatski sabor odobrio kada je izglasao povjerenje vladi, pa će u tom kontekstu sigurno biti mjesta i za realizaciju projekata koja su dominantno vezane i za poljoprivredu, i za gospodarstvo, i za demografiju, odnosno useljeništvo.